Dobar vam dan i dobrodošli u novu epizodu Dulistovog podcasta. Pred nama je blagdan Svetog Vlaha, našeg nebeskog zaštitnika, ali i dan groda Dubrovnika. Zato mi je zadovoljstvo što je danas sa mnom prvi čovjek grada Dubrovnika, gradonačelnik Mato Franković. Protešćemo, nadam se, sve ključne projekte, možda neke probleme i dotaknuti se svega onoga što je aktualno danas u gradu. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan, lijep pozdrav vama, hvala na pozivu. Evo, drago mi da ja mogu biti u podcastu Dulista. Hvala lijepo. Evo, počet ćemo sa lijepim stvarima. Lijepa je stvar to što se otvorila cesta u Lapacka obala. Kako gledate na to? Kakvi su prvi dojmovi? Jeste li zadovoljni s učinjenim poslom? Pa ja sam jako zadovoljan. Sigurno da je to prvi takav veliki infrastrukturni projekt u posljednjih, pa ja bih rekao možda čak i 50 godina u užem dijelu grada. Evo sad dok sam dolazio ovdje kod vas, prošao sam Lapackom obalom i ono što je nevjerojatno, da ja mislim da je najmanje 100 ljudi u tom trenutku šetalo Lapackom obalom. Još uvijek se ona dotjeruje, još uvijek se postavljaju kameni na određenim dijelovima i tako dalje. Šminka se, što bi rekli naši ljudi, ali je ono što je ključno, infrastruktura glavna je završena, cesta je u funkciji, dobili smo suglasnost policije na prometovanje, ishodovali uporabnu dozvolu, dakle to su oni ključni elementi. I po prvi put imamo zapravo jedan jedinstven sustav oborinske odvodnje. Naime, kako je Lapacka obala sama po sebi specifična i nismo mogli cijelu rivu dignuti u zrak za onoliko koliko bi zapravo trebalo da se spriječe plime, tako da je samo onaj prednji dio frontalni dignut u više. Cesta je ostala naravno u razini onoj u kojoj je bila i prije. Razlog tome je jer suprotno bi zapravo trebali skalini donjih kuća na Lapackoj obali, ali je onda projektant osmislio sustav oborinske odvodnje sa pumpama. Dakle, imamo 6 sekcija pumpi koji onda u dolasku ne samo oborinske odvodnje nego i plime pumpa sve to skupa vani. Dakle, borba jedna s prirodom, prilično zahtjevan sustav, ali je nešto što je jedinstveno, evo, u našem dosadašnjem upravljanju oborinskom odvodnjom u gradu nismo takve sustave imali. Biće potrebno posebno održavanje, ali ništa, to nije problem u konačnici. Ono što je ključ, dobili smo uistinu jedan super, sjajan projekt i evo, nadam se da će naši sugrađani biti zadovoljni. Rekli ste, dobili ste uporabnu dozvolu, međutim, najavili ste sa govornice gradskog vijeća da postoji i dalje kontinuirani problemi sa gospodinom Franjom Pašalićem. Evo ga, sad je i neka presuda Upravnog suda donesena. On je još uvijek zapravo dobio je pravo biti u postupku. Što se tu događa? Zašto ste kivni na Franju Pašalića i kakva je tu situacija? Pa on se zapravo, koliko ja imam saznanja, i dalje bori za tih svojih 900 metara četvornih dijela obale kojom je prošla Lapacka cesta. Dakle, mi moramo tu znati nekoliko segmenta. Prvo, ja nisam uopće kivan na čovjeka, međutim, moramo znati jednu stvar, da građevinska dozvola koju je ishodovao gospodin Pašalića, izdalo mu je Ministarstvo graditeljstva u vrijeme Siniše Hajdaša Dončića, nije izdata po UPU Gruški akvatori. I tu svi problemi nastaju. On će naravno reći da to sa njim nema nikakve veze, međutim, to je činjenično stanje. A je li sad UPU donesen? UPU Gruški akvatori novi je donesen, novi. Promijenjene su granice koncesijskog područja i tako dalje. Međutim, zanimljiva ova presuda. Volio bih se sekund vratiti samo na tu jednu zanimljivu presudu. Naime, on u svom postupku traži dvije stvari. Prva je da bude stranka u postupku ishodovanja građevinske dozvole. Druga je da se poništi građevinska dozvola. Sudac u tom postupku je bio onaj gospodin Čović, za kojega se sjećamo da je donio mjeru privremene zabrane radova i na taj način 2 mjeseca nas zapravo blokirao. I tom istom sucu njegov Visoki upravni sud poništi tu mjeru i kaže da je donio protuzakonito i zapravo donio takvu odluku.
nakon toga kreće sudski spor koji traje. U jednom trenutku smo mi bili spremni na dogovor, međutim, on sa druge strane nije bio spreman na dogovor. Dakle, nije želio potpisati dokument kojeg je gradsko vijeće usvojili. Dakle, mi smo bili spremni čak i ustuknut na ime europskog projekta i da ne uđemo u probleme. On na to nije bio spreman. I onda stvari se nastavljaju dalje do sada ovog sudskog pravorijeka. Dakle, 22. prosinca, ispričavam se, je bilo zadnje ročište u kojem je sudac rekao da 2. siječnja donosi pravorijek. U 7 sati i 58 ujutro. Znači, 2. siječnja ništa nije objavljeno. Nakon 5 ili 6 dana, punomoćnik našeg odvjetnika je otišao na Upravni sud u Split i tražio uvid u predmet. Nisu mu dozvolili uvid u predmet. To bi morali sukladno zakonu. Nismo mu dozvolili uvid u predmet. Stranka u postupku, da. Mi smo znali da se tu nešto događa. I onda, kad smo dobili ovu presudu, dakle, Franjo Pašalić je odbijen na način da se odbija se njegov zahtjev za poništenje građevinske dozvole. Mm-hmm. I uvodi se, kaže, priznajemo se pravo stranke u postupku. Stranke u postupku. Mm-hmm. Kojem postupku? Građevinska ishođenja dozvola građevinske dozvole, građevinska koja dozvola je dobivena. Dobivena, ne dobro. Samo to. Uh-huh. Ona je iskonzumirana. Konzumirana. Jer nakon nije uslijedio akt uporabne dozvole. Znači, ako ste dozvole. Došli do uporabne dozvole, to je. Gotovo. I što on tu može? Kraj. Dakle, sad ćemo se mi, naravno, žalit ćemo se na ovu jednu nečuvenu presudu. Zašto kažem nečuvenu? Naime, u gotovo istovjetnom postupku, kao ovaj, u jednom druge su samo stranke bile, Visoki upravni sud je dao za pravo onoj stranci koja je bila zapravo u poziciji grada Dubrovnika. I na to smo se mi pozvali, na praksu Visokog upravnog suda. Sudac je to u ovom predmetu potpuno izignorirao. Inače, moram reći, obzirom na činjenicu da je prošli put presuda vezano za zaustavljanje radova grada Dubrovnika kolala po Splitu 2 dana prije nego što uopće donesena bila ta mjera, i ja sam na to medijski bio i upozorio, mi smo tražili izuzeće ovog sudca. Uh-huh. I Upravni sud u Splitu nam nije dozvolio izuzeće. Međutim, mi ćemo i dalje inzistirati na pravu grada i dobro. Sigurni smo da smo amo sve napravili kako treba. Dobro, što vi očekujete da će se događati u odnosu grada i gospodara Pašalića? Ništa, mi smo projekt Lapatske obale završili, mi smo svoj posao završili, granice pomorskog dobra smo izmaknuli, njemu ministarstvo može dati sada u ovom trenutku njegove kvadrate koje je dobio u moru. Međutim, moramo istaknuti jednu stvar, on sukladno koncesiji koju je dobio nije ispoštovao koncesijske uvjete. Uh-huh. Njemu koncesijski uvjeti, odnosno prolongacija roka, nije produžena od uh-huh. strane Vlade Republike Hrvatske. Uh-huh. Dakle, on tu ima svojih problema. Mi mu nismo smetnja, niti smo mu ikad bili smetnja. Cijelo vrijeme je tvrdio da je grad Dubrovnik njegov neprijatelj, da mu je grad Dubrovnik smetnja, da su Dubrovčani loši ljudi, to je javno isticao okay. i govorio. Nakaradu je napravio od marine, sa onim zelenim, ljubičastim i drugim svjetlima i tako dalje, koja se nalazi u neposrednoj blizini povijesnih ljetnikovaca. Dakle, kako je dobio tu konzervatorsku suglasnost, baš me interesira, ali... Je li je tražio uopće? U nijednom, ja to ne znam. Dakle, mi smo više puta tražili uvid u tu građevinsku dozvolu, nikad ga nismo dobili. Ali nema veze. Dakle, grad u nijednom trenutku nije bio neprijatelj Franja Pašalića, a on je cijelo vrijeme nas pokušao onemogućiti u izvođenju radova i izgradnji Lapatske obale, koja je usput rečeno njemu donijela možda čak i najviše. Najviše. Jeste li mu trebali neke stvari omogućiti kako bi nastavio onaj drugi dio koji još uvijek marine, koji još uvijek nije u funkciji, ili on od vas traži kao grada da mu nekakvu infrastrukturu sredi? Da, to je bio jedan od traženja, međutim, moje pitanje je bilo kontrapitanje, zapravo kako ishodujete građevinske dozvole, a da pritom niste riješili osnovne uvjete spoj infrastrukture na objekt? Kako? Dakle, grad Dubrovnika gradi bilo što prilikom ishođenja građevinske dozvole. Mora imati ispunjene sve preduvjete. Pa kako i na koji način dobijete građevinsku dozvolu, a da pritom u glavnom projektu niste predvidili spoj na bazen B?
niste riješili imovinsko-pravne odnose, niste ništa riješili, a dobili ste građevinsku dozvolu. Nećemo više o Fronju. Ja bi se zadržala još malo na Lapadu, ali i na gradskom vijeću, gdje je onako prilično, pogotovo u sportskim krugovima, ali vjerojatno i Lapađanima je odlijekla informacija da Lapadskog stadiona nema u GUP-u. Da, strašno. Pa dobro, mislim, prije Vos je bio neko gradonačelnik. Prije bivšeg gradonačelnika isto bio neko gradonačelnik. Nismo nastali od jučer. Neko je cijelo vrijeme nekakva povjerenstva oformljavao. Neko je vodio brigu i pričao o tome da će se tamo graditi. Uvijek je bilo spomena da mora biti sportski objekt jer obitelj ne da ništa drugo. I sad nema u GUP-u. Kako to? Kako je došlo do te spoznaje uopće? Dakle, ja ću vam reći ovako. Kad sam se počeo baviti problematikom Lapadskog stadiona, odnosno cijelog tog područja, u nijednom trenutku meni osobno nije palo na pamet da idem u GUP gleda je li to u GUP-u. Jer mislim, logika stvari je da jest. Ono čime sam se bavio je rješavanje imovinsko-pravnih odnosa i riješio ih skroz, riješio sve, a bile milijardu problema tu. Riješili to sve i sve ono što je bilo bitno. I sada smo napravili onaj pozivni natječaj. Investitor zainteresiran je poslao svoje pismo namjere sa onim što bi on želio raditi tamo. I onda sam ja rekao, ok, sad kao ozbiljan grad, sad to preklopite sa GUP-om i da mi vidimo je li potrebno, obzirom da radimo izmjene i dopune GUP-a, je li potrebno nekakve dodatke raditi, jer kad raspišemo obvezujući natječaj, onda moramo biti toliko ozbiljni da se zna točno koji parametri gradnje itd. itd. A tamo livada? A tamo može biti tenis teren. U najvećoj mogućoj razini, možda sa nekakve dvije tribinice. Dakle, ništa. Dobro. Međutim, iz svega čovjek treba naučiti školu. Možda sam ja trebao to prije vidjeti da je to tako. Zašto nisam? Vjerujući u sve one postupke koji su bili prije, a vi se sjećate urbanističko-arhitektonskog natječaja Lapadskog stadiona, pa meni osobno kao predsjedniku gradskog vijeća i gradskim vijećnicima je bivši gradonačelnik pokazivao makete Lapadskog stadiona kako bi to trebalo izgledati i onda odjednom ništa. Mi, obzirom da radimo izmjene i dopune GUP-a... A zašto? Evo, to je moje pitanje. Zašto uopće trpati u Lapad jedan tako veliki objekt? Ne treba biti veliki. Ma treba, dakle, li uopće na tom mjestu biti? Treba. Zašto? Dakle, znate zašto treba? Zbog svoje povijesti. Tamo je planirana... A nisu zidine? Molim. Nisu zidine? Nisu zidine. Ali ima svoju nekakvu povijest i kad sam razgovarao sa starim Goškovcima, koji imaju već 70, 80 i više godina tu, pritom ne mislim na gospara Vičana, nego stare igrače, Goška i tako dalje. Nisam na njega. Dakle, svi su vrlo, vrlo sentimentalno vezani za taj prostor. I taj prostor ne treba biti neka mega građevina. To treba biti jedan kulturan, pristojan prostor i mislim da prema onome što smo mi sada izradili kao nacrt, prijedlog plana, je nešto što bi zapravo uistinu respektiralo zonu u kojoj se nalazi. Ne bi bilo ono preveliko, imalo bi nekakve druge dodatne sadržaje koje su potrebne Lapadu i Lapađanima. I ono što je ključno, imalo bi jedan određeni broj javnih parking mjesta. Atletsku stazu. To je atletsku stazu, naravno. I to je zapravo ono što da, treba. Da, ali poučeni nekako europskim prvenstvom u vaterpolu kojeg smo sad bili, Bogu hvala, domaćini, isto se moglo nešto naučiti. Da treba imati uvjete za nekakva ozbiljna natjecanja. Mislim, ne moramo se samo, dok taknut ćemo se i natjecanja vodenim sportovima, ali ne moramo se samo ograničavati na vodene sportove, pa da imamo nekakav pristojan teren, nogometni stadion, mogli bi tu početi razmišljati o dovođenju nekakvih ozbiljnih manifestacija i nogometnih, i ako ništa za pripreme nogometnih pa, momčadi. Pa upravo to.
Upravo to, za pripreme da, za neka velika svjetska natjecanja ne, jer to onda ne bi bila lokacija Lapada, to bi trebalo biti Pobrežje ili negdje dalje, ni Gospino polje i tako dalje, to ne dolazi u obzir, takav mega stadion. Ono što moram reći, dakle, ono što su mi čelnici Lene rekli, vezano za vaterpolo prvenstvo, europsko vaterpolo prvenstvo koje smo... Nužan je drugi bazen. Ne samo što je nužan drugi bazen, oni su mi rekli sljedeće. Dakle, ta razina organiziranosti, spremnosti grada za brzi prihvat, sve kako je napravljeno, neposredna blizina parkinga, tu nam se pokazalo koliko nam je zapravo ona lokacija PM-ovog parkinga značajna i ona u Radeljeviću, jer zapravo svatko koji dolazi na utakmicu mogao je parkirati ili na to PM-ovo parkiralište, ili u Atlant centar, ili u Radeljević i na 150 metara... Dobro, ali opet neće uvijek biti parking, jednom će se nešto tamo... Ne, bit će, uvijek će biti. Tamo je u GUP-u, dakle, mi sad smo u procesu izrade detaljnog plana uređenja zone Radeljević-Libertas i tamo ide velik parking. Dakle, mislim, nekih 400 može biti ispod ili iza, iznad, ovisno kako investitor odluči. Uh-huh. Međutim, maksimalna visina je ograničena, to znate, u toj zoni na 20 metara, dakle, ona ne smije biti veća od zgrade Atlanta, veća od zgrade Minčete, dakle, taj zona na taj način već prije urbanistički riješena. Ali je ključno da tu imamo parking mjesta i vraćamo se sada na ono što mislim da je važno da realiziramo. I ja sam na poticaj potpredsjednika Lene, gospodina Varvodića, već počeo raditi na tome, a on mi je rekao, vidi, bazen za rasplivavanje pored ovog postojećeg bazena uopće nije neka velika investicija. To je na prostoru bivšeg kolodvora ili negdje drugo? Ne, s ove druge strane i ne zahtjeva neku veliku površinu i može se lijepo uklopiti u prostor, a da ne spriječi onu investiciju gradnje garaže, nego da bude kompatibilno. S tim, pa bila je čak ideja na vrhu garaže, da negdje se pričalo u ti nekakvim klubovima da na vrhu garaže on kad bude... On je dao dimenzije potrebnog tog bazena, uistinu to nije neki bauk i nešto što grad ne bi mogao... Jeste tu provjerili GUP, napraviti. Ili se smije? Da, tu se smije, tu se smije. Ali moram se sad još jedan trenutak vratiti na Lapadski stadion. Jeste li ikad oko 3-4 ure ili možda kasno popodnevnim satima išli s pravca Babina Kuka? Sigurno jeste. Više puta. Pa tu znate kakva gužva nastane. Ja, ali znate zašto? Zašto? Da. Dakle, mi smo do sada imali samo jedan pravac. Ali to nije samo zato što nije bilo Lapacka, ali to je bilo i prije Lapacka. Ne, i prije Lapacka, ali je Lapacka bila jednosmjerna. Dobro. I danas mislite da će se sad tu ipak rastaviti? Danas je Lapacka dvosmjerna. Dakle, siguran sam, treba vremena za to da zaživi, ali vidit ćete. Ljudi koji sa područja Babinog Kuka, Solituda, budu išli prema Gružu, oni više neće birat ovu zonu prema Lapackom stadionu. Oni će rađe ići direkt na Lapacku obalu i preko Batale izići jer je brže. Mm-hmm. Brže i puno je lakše i jednostavnije. Dakle, mi ćemo rasteretiti. Samo treba vremena da to zaživi, ali vidit ćete da će to itekako biti jedan dodatni. Koju prometnu infrastrukturu ćete još tu nadodat? Spominjali su se neki kružni tokovi, hoće li biti? Dakle, i kad mi sad bi to moglo u veljači raspisujemo natječaj, izradili smo projektnu dokumentaciju, ide kružni tok Batala zajedno sa svom infrastrukturom. Dakle, tu moramo raditi oborinsku odvodnju praktički od ulici Ivana Vojnića. Je li to zapravo onda u sklopu i aglomeracije ili ne, je to sad opet nešto? Ne, to je naše vlastito financiranje i napravit ćemo to u dvije faze, jer vi vidite koliko mi imamo gradilišta. I sad to financijski treba sve skupa pratiti da ne ostanemo bez novca. I onda treba korak po korak birat što, kada i na koji način. Sad nam je taj prioritet kružni tok sa pripadajućom infrastrukturom koja ide zapravo do onog prostora gdje ljudi to znaju kao garaža od Deranje, gdje je tamo ona automehaničarska radionica. Mm-hmm. Dakle, do te zone ide ta prva faza oborinske odvodnje, uređenje ceste koja je kompatibilna sa ovom izgradnjom zgrade Atlantske plovidbe i izgradnja i uređenje kružnog toka na Batali. Znači, natječaj vrlo skoro će biti raspisan. Radovi čim bude zapravo sve skupa odabran investitor, počinjemo sa radovima.
Pa mi smo naučili na to kopanje ljeti i na upravljanje tu prometom. Ne bi tu trebalo biti nekakvih značajnijih problema, jer će promet cijelo vrijeme normalno moći teći. Osigurat ćemo da normalno teče promet. A inače, samo održavanje prometnica gledamo da do 4. mjeseca asfaltiramo Vojnović. To smo bili rekli. Mislim da je sada već nabava u tijeku. Da asfaltiramo Vojnović i nakon što asfaltiramo Vojnović onda se povlačimo iz grada prema ovim drugim dionicama. Hoće li po gradu, sad ćemo se umalo prebaciti na povijesnu jezgru, biti zatvoreno neko od gradilišta? Jako puno se gradi, ja čak čitam negdje po društvenim mrežama, dosta se ljudi žali da jako slab je tempo rada na Poljani Poska Miličevića. Hoće li se išta moć završiti? Naravno ne to, ali nešto, nam više mjesta se kopa kako bi procesija mogla teći gradom. Dakle, mi smo što se tiče procesije sve uskladili. Potrebna je dužina 4 metra. Nekom je danas pitao što je to s Poljanom Paskom Miličevića, kako se to tako sporo radi, ovakvi, onakvi. A zapravo ljudi ne znaju da paralelno uz promjenu cijele te kamene plohe se radi o arheološka istraživanja. Znači, dakle, nije samo vanjska sanacija pokriva. Dakle, svi sve više komentiraju i svi sve znaju i svi znaju kojom brzinom. A nitko ne zna da u trenutku kada nešto kopaš u gradu se odmah u to prate arheološka istraživanja. I tamo su se i pronašli neki zidovi i tako dalje i tako dalje. Ispod Straduna se događa enorman posao. Dakle, čišćenje kanalizacijske mreže koja je bila u potpunosti zatrpana i koja od doba Dubrovačke republike nije očišćena. Zanimljivost jedna za vas. Dakle, kako smo sad počeli s druge, sa dvije strane čistimo. Dakle, zanimljivost je da s vrata otpila gore kad smo krenuli. Spustili smo se i došli smo do Nofrijeve fontane. Prošli je, došli do Franjevačkog samostana i našli smo tajni ulaz u Franjevački samostan. Aha. To je bio kao takozvani brzi exit, odnosno brzi izlaz evakuacijski. Sad bi tu moglo se što pričati. Ne, izlazio je na pile. Na pile. Na vrat od pila izlazio. Tamo do duma ona ili neđe? Ne, nije. To su bile priče, ali ne. On je izlazio na vrata od pila, ali je nevjerojatno kako su oni uistinu pazili na ono što je ispod zemlje, jednako kao i na ono što je iznad zemlje. Dok s druge strane smo mi vidjeli stoljeća nebrige, jer nije bilo lako da se kanal od 1,60 m gotovo visine napuni do samog vrha, metar širine. Dakle, tu je stoljeća nebrige dovela do toga da se sve to skupa začepilo i onda smo se mi čudili kako nam Stradun plavi i ne samo to, nego smo optuživali i klimatske promjene su nama bile krive jer je Stradun plavio. A nikome nije palo na pamet da je zapravo sve začepljeno. Sada započinjemo, odnosno započeli smo već sa radovima u ulici Prijeko. I tu su se neki pojedinci bunili, kao eto, kažu da rade ulicu Prijeko, a nema radnika. Nema ih, zato što su oni u kanalizaciji. Oni su dole ispod. Dobro, a što ćemo s apartmanima? Evo, to je sad goruća tema. 4 puta više zahtjeva za izdavanje apartmana. To je negdje 60% više nego u prošloj godini u prosincu i nastavljao se u siječnju. Očito je vaša najava izazvala sveopće ludilo. Jeste li to htjeli? Misli da će se dogoditi? I što zapravo uopće mislite napraviti? Pa dakle, moja najava nije napravila ništa, nešto što se ne bi dogodilo. Onaj ko se želi baviti iznajmljivanjem, koji se želi baviti iznajmljivanjem, on će svakako prijaviti. Međutim, u nekom doglednom vremenu. Mi smo napravili jedan presjek od 2010. do 2023. godine kako su apartmani rasli, gdje, u kojoj zoni i tako dalje. I zapravo povijesna jezgra je, ovo bi grubo sad zvučalo da rečem, davno izgubljena. Nije ona izgubljena. Ona je ipak donijela nešto i dobra, ta apartmanizacija, ajmo reći, obnovile su se brojne zgrade, uredili su se brojni prostori, oni danas izgledaju sjajno i to je nešto što je dobro za grad. Međutim, s druge strane, mi najveći problem imamo van povijesne jezgre.
A to je činjenica da, nažalost, zbog mogućih takvih zakonskih rješenja, odnosno činjenice da do sada nismo imali zakon o turizmu, svaka stambena zgrada može postati apartmanska zgrada. Ali tu ona se sadržava u gradu, ljudi, mislim, baš unutar zidina. Pa tu je najmanji broj zahtjeva. Ali tamo je najveća pomama nastala, da se neće unutar zidina. Ne, znači općenito, ne. Dakle, cijeli grad je. Kada uzmemo brojku, kada uzmemo sve te zahtjeve, a njih je nekih 300-tinjak, onda možemo reći da ih je 70% za zonu van povijesne jezgre, a 30% ih je za zonu unutar povijesne. Ali zar se nije dogodila onda nekakva kakofonija, ajmo je tako nazvat, budući da su ipak ljudi unutar zidina shvatili da se to za 2 mjeseca prestaje s mogućnošću dobivanja potvrda. Odnosno... Dakle, Zakon o turizmu je kazao sljedeće. Do 31.3. se može donijeti odluka u zonama, naravno, po zonama, ili općenita za cijelu jedinicu lokalne samouprave, o nosivom kapacitetu do 31.3. tekuće godine. I ta odluka, kada se donese, nakon toga, dakle, resorni upravni odjel za gospodarstvo Dubrovačko-neretvanske županije više ne može izdavati akte, odnosno dozvole za iznajmljivanje u toj zoni. Mi smo svakako u obvezi, sukladno planu upravljanja, donijeti takvu odluku. Ono što će nam pomoći u provođenju te odluke je Zakon o turizmu. Dakle, mi, nije ovo novina neka o kojoj mi govorimo jučer. Dakle, naša obveza od 2016. je nametnuta od strane UNESCO-a i UNESCO-ove promatračke misije da moramo izraditi pod A, plan upravljanja, pod B, dokument nosivog kapaciteta i pod C, postupati po tome. Mm-hmm. Dakle, nije to nešto što je sad dobro meni palo. Ali sad je dobilo i drugi, dakle, temelj u samom zakonu. Dobilo je temelj u zakonu. Mi smo inzistirali na tome i ono na čemu mi, druga stvar na čemu mi inzistiramo je na rekategorizaciji. Dakle, smatram da je potrebno provesti korijenitu rekategorizaciju privatnog smještaja. Mislite li da će te u tome uspjeti? Jer više manje stručnjaci smatraju da je to jedan od ključnih problema. I je, ali je, zato će trebati vremena, jer vidite što se događa u javnom prostoru. Ja cijelo vrijeme govorim da se mi borimo za Kotar po Kotar, jer dajem uvijek primjer Zlatnog potoka u kojem više ne živi niko, kojem živu u jednoj zgradi, žive dvije obitelji, drugo je sve prazno. Sve se iznajmljuje. Tako će korak po korak se dogoditi na Pilekonalu. Mislite da ćete moći u jednom trenutku ukidati ljudima unaprijed, odnosno ranije stečena prava? Ne. To se ne može zakonski. Dobro. I to ne bi ni radio. Ali mi moramo razmišljati o budućnosti. Gdje će naši mladi živjeti? Mi pričamo samo, isključivo i jedino o iznajmljivačima prostora. Ja bih vas zaustavila samo trenutak. A je li ovo sad sve što vi radite možda nekakvoj suprotnosti, koliziji sa najavom, recimo, Ryanaira koji dovodi po milijuna turista u godišnje? Ali kada i gdje? Tijekom cijele godine. Da, ali koji su ključni pikovi? Ali upravo to sam vas htjela pitati. Zar nisu... low-costaši, u ko se vozi u low-costašima, ne idu, nisu baš svi oni koji zakupljuju i rezerviraju hotel s 5 zvjezdica. Ne, više ne, ne. Manje, to su... Istina, svi dobro govorite. Oni troše apartmane. Da, ali... Ali? Ko pogleda plan Ryanaira, njega interesira predsezona i podsezona. To je ono na što je fokus stavio Ryanair. Ali predsezona voze, i podsezona. Drugo, Ryanair ne dovodi goste samo u grad Dubrovnik. Uži je centar grada. Tako je. Ryanair dovodi goste i u Žup, Ryanair dovodi goste u Konavle, Ryanair dovodi goste na Šipan, na Kalamotu, na Loput i tako dalje. Ryanair dovodi goste i na Pelješac. Ryanair dovodi goste u Dubrovačko Primorje. Znači, vi smatrate, dakle, da neće tu biti problema. Ne smatram, nego sam... Da nama u jednom trenutku neće ponestati kapacitet. Ne. A ako nam kojim slučajem ponestane, ajmo to tako reći, kapaciteta u veljači, ožujku, travnju i svibnju, znači da smo mi onda postigli jedan drugi efekt,
da cijena kapaciteta počinje rasti. Znači, ponuda i potražnja sve regulira. E, to je ono što se nama dogodilo sa kućama ili zgradama koje se grade po gradu. Dakle, koja god se nova zgrada izgradi, ona dobije dozvolu za stambenu zgradu, a nakon 2 mjeseca postaje apartmanska zgrada i u njoj gotovo nitko ne živi. A to ste vi krivi? To je GUP kriv? Ne. A to je GUP kriv? Nije to GUP kriv. Niste u pravu. Kako dakle, nije? Zato što se grade sve stambeno poslovne zgrade. Ne, mi smo to ukinuli. I vi znate da smo izmjenama i dopunama GUP-a upravo to mi ukinuli. Međutim, gdje je zakačka? Dakle, što te, vi... Te dozvole još nisu došle nego... Ne. Dakle, sve zadnje zgrade koje se grade, više se ne grade kao apartmani i stanovi, nego se grade isključivo kao stambeni prostori. Međutim, vi kupite stambeni prostor i pođete u ured državne uprave i donesete vlasnički list i sve ono što trebate donijeti i kažete ja želim biti iznajmljivač. Dakle, sukladno postojećem zakonu, nema veze što ste vi kupili stambeni prostor, vi ste iznajmljivač. Dobro. I to je to. I dakle, kako ćete vi kao gradonačelnik grada zaustaviti? Zakonom o turizmu, dakle, izradom studija nosivog kapaciteta, korak po korak, segment po segment grada, kotar po kotar, će se odrediti nosivi kapacitet za svaku zonu i u konačnici cijelog grada. Ovo je proces koji će trajati 1,5-2 dana. Dakle, ne možemo mi 10 ljeće problema riješiti u 1,5 mjeseca. Možemo da smo donijeli takav zakonski akt, ali nije takav, nego je donesen na jedan potpuno drugi način. Bojite li se da će vam ljudi zamjeriti? Pa sigurno da će mi ljudi zamjeriti, jedan dio ljudi. Ali ipak ja ćete mislim... im otkinut kruh iz usta, mislim sam kome, malo onome što ima 5 apartmana. Dakle, moramo se boriti za ljude koji u ovom gradu ne mogu više kupiti kvadrat stana. Mladi čovjek u gradu ne može više kupiti ništa. Pa cijena kvadrata u užem dijelu grada od Cantafiga do Orsule nema ispod 5000 eura kvadrata. Zašto ne gradite Solitud? Molim? Zašto ne gradite Solitud? Gradit ćemo ga vrlo skoro. Dakle, vi vidite koliko mi imamo. Mi imamo u ovom trenutku 34 gradilišta grad Dubrovnik ima. 34 gradilišta različite infrastrukture. I nemamo novca da sad odjednom gradimo sve. To jednostavno financijski nije moguće. Dakle, moramo cijelo vrijeme balansirati i tražiti druge modele i tako dalje. Solitudo imamo jedan poseban model i imamo građevinsku dozvolu, imamo sve. Vrlo skoro ćemo i predstaviti taj model i bit će vrlo zanimljiv, vrlo poticajan. Evo, nedavno nam se obratila neka naša sugrađanka sa, ajmo to tako reći, prijavom da se u zgradama POS-a u Mokošici iznajmljuju, odnosno ne POS-a, nego upravo ovog vašeg modela, da se iznajmljuje stan turistima. Ili ja sam dobio tu prijavu. Jeste, jel? Jesam. Mi također zapravo nismo znali kome se uopće tu obrati, pa evo sam je to pao. A znate što je zanimljivo? Je li to točno ili jeste ne pokušali provjeriti? A mi smo utvrdili sve. Aha, jest. To je u onom POS-u 2. Aha. Vi se sjećate kad smo mi radili natječaj za dubrovačku stanogradnju, da smo radili da bi izbjegli na poseban način, da bi izbjegli ono sve što se dogodilo u POS-u 2. Onom prvom nekom POS-u. Ne, to je drugi POS. U prvom čak i živi 70% ljudi, a u drugom ne živi 70% ljudi, nego iznajmljuje ili su pretvorili u apartman. Međutim, provjerom detaljno ove prijave smo utvrdili da to uistinu nije u ovim zgradama gdje su dubrovački branitelji, gdje su mlade obitelji koji su dobili stanove. I ako čujete tako, vi ćete provjeravati? Ne da ćemo imate mehanizme. Jedan put mjesečno mi provjeravamo. Dakle, mi provjeravamo i mi smo spremni raskinuti ugovor svakom onom koji bude kršio taj ugovor i to uopće nemamo problema sa tim. Isto kao što nismo imali problem sa provesti reviziju socijalnih stanova u gradu Dubrovniku, a 10 ljeće se nije htjela provesti, pa smo je mi, odnosno nije bilo političke volje, mi smo je proveli,
Mi smo pokrenuli sudske sporove protiv svih onih koji su uzurpirali te stanove. Mi smo značajan dio tih koji su uzurpirali stanove, ne mogu reći, izbacili, to bi ružno bili, ali s njima raskinuli ugovorne odnose. Oni su uredno napustili stanove i sada malo po malo nove obitelji dobivaju te stanove. Vidjeli ste da je nedavno bio novi natječaj po socijalnom modelu. Sad ide ovaj tjedan, ako sve bude u redu, a mislim da hoće, natječaj za naseljavanje vezano za povijesnu jezgru, dodjeljivanje stanova u povijesnoj jezgri, a onda odmah tjedan iza ide natječaj za 30 puta 30, dakle 30.000 eura za 30, svakoj od 30 dubrovačkih obitelji godišnje za nadogradnju ili kupnju stana. I još da nam dođe brza cesta, riješili bi sve. Autocesta. Brza cesta, do zračne luke. Pa dobro, doći. Kakav je stav? Jeste li se usuglasili sa županijom, imali tu, hoćete li se naći na istoj valnoj duljini? Pa ja mislim da se moramo naći na istoj valnoj duljini sa građanima i njihovo jasno izraženom željom. Dakle, ni jedan građanin grada Dubrovnika nije protiv brze ceste, svi su naravno za. Ono što je ključno, područje rijeke Dubrovačke ne možemo i ne smijemo devastirati izgradnjom brze ceste preko izvorišta i preko izvorišta rijeke Omble i tako dalje. Imamo dvije trase. Jedna je s jedne strane rijeke Dubrovačke, druga je s druge strane kroz tunel, kroz brdo Srđ. Mi smo zagovaratelji te druge, koja je skuplja, ali smo zagovaratelji toga, jer smatram da rijeka Dubrovačka kao zaštićeni prirodni krajobraz treba biti zaštićena i da se prometna infrastruktura može i treba upravo kroz brdo Srđ provuć, i to je nešto što bi odgovaralo svima. I zapravo ovaj dio koji ulazi u brdo Srđ, ovaj kako je planirano, pa izlazi poviše samog grada, moje duboko uvjerenje je u onom trenutku kada bi to išlo na konzervatorsko mišljenje, da nikad to ne bi dobilo suglasnost, jer su, evo, i sam Marko Dabrović je javno, otvoreno komentirao da nema šanse da to ikad prođe HIA studiju, jer su portali visoki, čini mi se da je Marko rekao nekih 17 metara, to je takva vidljivost da to nema šanse, a rješenje je ključno. Dakle, rješenje je brdo Srđ, most doktora Franja Tuđmana, gore poviše gradimo park and ride sustav. Sad smo kupili još zemljišta za proširivanje toga park and ride projekta koji će započeti u ovoj godini se graditi. I ako mi gore budemo imali kapacitet, a hoćemo, za recimo 1000 automobila, onda nije naš cilj da automobili dolaze, gosti s automobilima dolaze u grad, nego da parkiraju gore, s javnim gradskim prijevozom dođu u grad i da prometnice rasteretimo. A hoćete li to uspjeti sa progurat, tu je pred nama super izborna godina, možda nam se posreći. Pa ja, jer bez podrške, mislim... Mi moramo biti otvoreni, iskreni. Dakle, ni jedna vlada do sad, možemo nekoga voliti više ili manje ili tako dalje, ali ni jedna vlada poput vlade Andreja Plenkovića nije ovoliko uložila ne samo u grad, nego u županiju. I tu moram uvijek govoriti o kruni projekata, Pelješkom mostu, brzoj Pelješkoj cesti, ali onome što nam sada slijedi, a to je autocesta. Imali smo nedavno, ja i župan sastanak, odnosno župan i ja, sastanak sa mjesnim odborima od Slanoga do Ljupča, odnosno do Osojnika. Ljudima se objasnilo sa predstavnicima Hrvatskih autocesta što, kako i na koji način. I ono zašto se zalažemo sada je da se... projektiranje je krenulo, sve skupa je krenulo, natječajni proces je krenuo, ali da se u nekoj drugoj fazi osmisli i ulaz na autocestu u zoni Mravinca. Zašto? Naime, tada bi tek sela Dubrovačkog primorja dobila jedan enorman benefit, jer je to 7 km autoceste od recimo ulaza čvorišta Mravinca do čvorište Osojnik. To je sekund. U gradu si, znači, za 14 minuta, možda kako, i manje. Kako je vama sad, evo, sad kad mi to pričate, razmišljamo o ponikvama, kako su oni ostali malo zavočene? E, vidite, to je super, super je taj primjer. Znači, to su rekli upravo predstavnici... Sne ruke. Predstavnici ovih sela, kako će oni ostati sa strane. Uh-huh. I onda sam ja rekao, ljudi, vidite, ja dolazim iz sela,
za kojeg su svi stanovnici vjerovali kako će ostati sa strane. A nama nikad bolje. Ja. Nikad više gostiju po obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, po vinarijama, nikad kvalitetniji život. Nije im, buke nije gotovo im problem nema. Sić. Nikakav problem nije sić. Dančan je, iz Dančanja do Ponikava je zapravo 5-6 minuta i onda nastaviš dalje na Prapratno. Dakle, mi smo zapravo... Niste postali... ostali izolirani. A količina buke, naime tu prolazi veliki tranzitni promet, je minimalna. Zapravo mi to niti ne osjećamo. Je li se već sad osjeća nedostatak još dvije trake? Sa svake strane jedna. Pa idealno bi bilo da one postoje, ali objektivno i realno je bilo da sukladno ovim europskim propozicijama to tako nije moglo biti. Dakle, mi možemo željeti i ovo i ono, ali što ne znači da mi u nekoj skoroj budućnosti ili za 10-15 godina tu ne možemo izgraditi još dvije trake. Ne mogu vas pustiti prije nego što vas pitam o izborima. Pretpostavljam da nećete ići na predsjedništvo kao kandidat HDZ-a. Na predsjedničke kao kandidat HDZ-a. Što nam je s ovim parlamentarnim i EU izborima? Bili ste do sada saborski zastupnik. Očekujete li biti ponovno na listi ili ćete put Europe? Kakva je situacija? Pa ja sam skoncentriran na grad. I grad je moj fokus. Više puta sam rekao da je uistinu čast biti istovremeno gradonačelnik i saborski zastupnik, ali je veliko opterećenje. Drugo, ne možeš, obzirom da sam ja onaj, ja mislim da ih ima u Saboru otprilike nekih 25 ili 30 gradonačelnika koji su i saborski zastupnici. Međutim, većina njih živi relativno blizu Zagrebu. I nekome... Dobro, imi smo 50 minuta kad nema bure. Kad nema bure, da. Ali ne mogu ja svaki dan skočiti malo do Sabora i raspravljati. Dakle, to je ono što je izazov u obnašanju jedne i druge dužnosti. Ne mogu reći da mi nije pomoglo u obnašanju gradonačelničke dužnosti biti saborski zastupnik i riješiti neke stvari koje su bitne za grad. Jest. Međutim, ja sam nekoliko puta već istaknuo da ja nemam osobno ambiciju i želju ponovno biti saborski zastupnik. Ali isto tako sam rekao da sam dio stranke i ako si dio neke organizacije, ona ima svoje prava i obveze. I ako stranka odluči da sam ja potreban biti ponovno na listi, ja ću to biti. Međutim, to nije moja ambicija. Dakle, moja ambicija je grad, posvećenost gradu i to je ono što ja želim. A push level iznad još europski izbori? A to ne bi nikako želio. Ne. Ne. A kad pričate o ambiciji, isto ste rekli, a svi se toga dobro sjećamo i to vas moram pitati, dva mandata, trećeg neću, jesu li se tu stavovi promijenili? Pa dakle, ono što je fokus... Vi bi zapravo i bili prvi nakon rata gradonačelnik koji, kad bi krenuo izbore, osvojili treći mandat. A ne bi bio prvi nakon rata, nego prvi u povijesti. O, ne možemo Čingriju. Čingrija je bio, ne. Čingrija je bio, ja mislim, ni više puta. Je li? Da. Onda sam ja u krivu. Da. Dakle, nakon rata, ali možda još i desetke godine prije, ajmo reći od 41. godine, pa do današnjeg dana, drugi mandat su ponovili samo Dubravka Šuica, Andro Vlakušić i ja. Tako. Ajmo to reći od 41. Znači, izazov je krenuto treći. Ne. Nije mi to izazov. Nije mi to izazov. Cilj mi je završiti sve ovo što smo započeli. I to mi je jedini izazov. I to je jedino eventualni razlog ako se ja odlučim, a to bi bilo u samoj izbornoj godini, ponovno kandidirati, jer nisam završio sve što sam započeo. To je jedno. Drugo, ja se nikad ne bi želio kandidirati za funkciju gradonačelnika, a da znam da sam, što bi rekli ljudi, do kokoto građanima. Mislite da niste? Ne znam ja to. To je na građanima da oni odluče. A na meni je, jer sam pobjedio dva puta uzastopce, da tih godinu i par mjeseci koliko ostalo budem posvećen gradu i gradskim projektima. Jer da kojim slučajem se ja krenem baviti politikanstvom i tako dalje,
pa sigurno bi više bio posvećen politici i političkim promišljanjima nego donošenju odluke o ograničavanju, upravljanju itd. itd. Jer to je sve samo ne politički oportuno. Jer će ti možda 10 ljudi pljeskat, a 550 da ne rečem što. Dakle, ali nekad treba donositi teške odluke. Sjećate se kad smo donijeli odluku za glazbu, pa je bilo, bit će ovako, bit će smak svijeta, neće moći izlaziti djeca, uništit će grad, mrtav grad, pa to nije bilo tako. E, sad bi se mi mogli još onaj dotaknuti. Place u Gružu, hoće li prokišnjavati, neće problema, Glarabovice, hoće li postati Jakuševac, neću vas ništa više pitati. A šteta, zato što su to dobre teme. E, znam, samo ćete vi zakasniti na protokol niti vaš. Niti će placa prokišnjavati, a što se tiče Grabovice, završili smo i drugu fazu sanacije Grabovice i zato Grabovica nikad neće biti Jakuševac. Jer planski i promišljeno upravljamo fazama sanacije i ja vjerujem do kraja 2025. da ćemo moći reći završili smo posao i zatvorili Grabovicu. I možemo samo reći što? Živio Sveti Vlaho. Živio Sveti Vlaho. Dragi gledatelji, evo ga. Gledajte nas opet u četvrtak, odnosno gledajte mene u četvrtak s mojim gostom. Dotad nas pratite na portalu Duulist.hr. Čitajte novo izdanje Duulista i Instagram, YouTube, Facebook i TikTok. Hvala vam.